Na ruševinama Borova komerca u Vukovaru, gdje je u vrijeme Domovinskog rata bilo sklonište za ranjenike, više je tisuća ljudi odalo poštovanje braniteljima Borova naselja i brojnim žrtvama koje su agresori mučki ubili nakon što su na današnji dan prije 20 godina okupirali Borovo naselje. Program Žrtva Borova naselja za domovinu organizirala je Udruga roditelja i obitelji zarobljenih i nasilno odvedenih hrvatskih branitelja Vukovarske majke, čija se predsjednica Manda Patko obratila nazočnima, a recitirala je članica udruge Milka Pančić, majka kćeri koja je nestala u Borovu selu. U programu su sudjelovali i učenici osnovne škole Blage Zadre. Vijence su položili predstavnici vukovarskih majki, Saveza udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja, Koordinacije braniteljskih udruga, Vukovarsko-srijemske županije, grada Vukovara, Tvornice Borovo te beogradskih nevladinih udruga, Fonda za humanitarno pravo i Žena u crnom. Molitvu je predvodio borovski župnik fra Vjence Slavjanjić. Kolona sjećanja prošla je naseljem do crkve Gospe Fatimske, u kojoj je svetu misu služio fra Franjo Tomašević, karlovački gvardijan.